Četiri godine su prošle od kako je nevrijeme uništilo park šumu Topola pored Krupačkog jezera. Iako su tada iz Elektroprivrede Crne Gore obećali da će sanirati i oplemeniti ovaj prostor, do danas ništa nije urađeno. Iz energetske kompanije odgovaraju da su protekle četiri godine sa opštinom radili na projektu koji je konačno gotov. Opština Nikšić je izradila idejno rešenje sanacije zelenih površina. Nakon toga Elektroprivreda Crne Gore je ugovorila izradu glavnog projekta sanacije. Glavni projekat je izradila Agencija za planiranje i projektovanje opštine Nikšić. Prema glavnom projektu, za 135.000 kvadrata ovog specifičnog prostora na 7.000 koje je nevrijeme gotovo opustošilo, planirana je izgradnja parka Krupac, dok će preostali dio biti uređen i pošumljen. Oko 650 sadnica je planirano da se zasadi na cijelom prostoru duž cijele brane, a u ovom prostoru gdje se planira park Krupac, planira se izgraditi dječje igralište sa mobilijarom od prirodnih materijala, od drvenih oblica, sa, naravno, bit će osvjetljeno javnom rasvjetom i planira se uraditi pješačka šetna staza kroz cijeli taj dio parka. Iz ekološkog pokreta Ozon sugerišu da ovaj prostor traži ozbiljnu revitalizaciju. Ozbiljno ulaganje kako infrastrukturno, tako i u dijelu obnove zaštitne šume, koja prije svega ima taj zaštitni karakter, ne ukrasni, već opet ponavljam zaštitni u slučaju pucanja brane, i to nekako čini mi se uvijek biva stavljeno u drugi plan. I dok početak realizacije projekta, za koji je Elektroprivreda obezbijedila 235.000 eura, čeka tendersku proceduru, Perovića smo zatekli u akciji uklanjanja otpada iz prorijeđene šume Topola. Ako se sjetimo prije jedno 10-15-20 godina, ovdje je bilo puno i hlada tokom ljetnih mjeseci. Ove godine smo imali situaciju da zapravo samo na par mjesta u cijelom ovom potezu postoji stvarno veliki hlad gdje ljudi mogu da kampuju i borave. Elektroprivreda Crne Gore i opština Nikšić trenutno dogovaraju ko će upravljati i čuvati prostor kada se saniraju zelene površine i izgradi park Krupac.